Dobar večer, gledate Dnevnik Osječke televizije, a ovo su naše teme. U Osijeku predstavljen program ruralnog razvoja Republike Hrvatske od 2014. do 2020. kroz koje će poljoprivrednicima na raspolaganju godišnje biti 332 milijuna eura. U Kišpatićevoj ulici u Donjem gradu u eksploziji u potpunosti uništena obiteljska kuća. Nadbiskup metropolit Đakovačko-Osječki Đuro Hranić u uskrsnoj pastirskoj poruci naglasio kako je svetkovina Uskrsa proslava neizmjerne Božje ljubavi prema čovjeku. Nakon recesijskih godina koje su pogodile gotovo cijeli svijet pa tako i Europu, plan oporavka Europska unija sažela u strategiju Europa 2020 koja se može sažeti u tri osnovna cilja – pametan, održiv i uključiv rast. Dio te velike strategije je i Hrvatska, koja je na raspolaganju u strukturnim investicijskim fondovima više od 10,5 milijardi eura. Jaka vladina delegacija u posjetu Osijeku, ministri Grčić i Jakovina u narednom bi razdoblju trebali biti najzaposleniji vladini dužnosnici, jer Europa nam je na raspolaganje do 2020. stavila više od 10,5 milijardi eura. Koje moramo zajedno apsorbirati, zajedno potrošiti, korisno potrošiti, za gospodarski rast i razvoj Hrvatske i ono što je fokus ove vlade jeste zapošljavanje naših ljudi. Dakle, nezaposlenost je definitivno najveći problem u Hrvatskoj svih ovih godina krize i sve ovo jeste usmjereno za oporavak gospodarstva i stvaranje novih radnih mjesta. Država pritom može odraditi samo dio posla, jednako snažno moraju se uključiti i lokalna samouprava, poduzetnici i civilno društvo, no upravo je vlada često na udaru zbog slabog privlačenja europskih sredstava u dosadašnjem periodu. Hrvatska u ovom trenutku nije usporediva sa drugim ranije ušlim članicama Europske unije, a da se jedino možemo mjeriti u novoj financijskoj perspektivi, jer tu zaista i jedni i drugi krećemo od početka sa 2014. godinom. I pritom ne sumnja u dobre konačne rezultate, ali ujedno poziva i na strpljenje uz prognozu rasta BDP-a od 1% u prvim godinama strategije do konačnog rasta BDP-a od najviše 3% do 2020. Mi očekujemo da će godišnje efekt europskih fondova biti na razini 15 do 20 tisuća novih radnih mjesta i onih radnih mjesta koja se štite sa novim ulaganjima i novim investicijama. Prije svega, ja bih rekao, u građevinskom sektoru, u industriji, ali i nekim drugim djelatnostima. Od ukupno 10,6 milijardi eura, koliko nam stoji na raspolaganju, gotovo polovica sredstava, odnosno 5 milijardi, namijenjeno je poljoprivredi. Imamo garancijski fond u poljoprivredi, znači sredstva koje su za potpore i za koje ne trebamo projekte, ali imamo ono što je puno važniji, program ruralnog razvoja koji nam nudi gotovo 2 milijarde 400 milijuna eura do 2020. odnosno 2023. do koje ćemo koristiti. Na primjedbe kako hrvatska poljoprivreda u protekloj godini nije privukla niti jedan cent europskih sredstava, Jakovina odgovara kako to i nije bilo realno očekivati, pošto je reformski paket zajedničke poljoprivredne politike usvojen tek koncem 2013. 2014. godina je i za nas i za ostale europske zemlje bila godina programiranja. Korištenje M+3, znači sredstva iz 2014. koristimo do 2017. Po interesu na ovom natječaju vidimo da će ta sredstva biti iskorištena. Imamo dobar program, imamo program koji na najbolji način štiti interese hrvatske poljoprivrede. U hrvatskoj poljoprivredi mnogo je prostora za napredak, između ostalog na planu infrastrukture, zelenih tehnologija, marketinga. Jakovina smatra kako su preduvjeti za razvoj već ispunjeni. Prirodne predispozicije, ima vrijedne stručne ljude, ima obilje vode za navodnjavanje, samo trebamo puno više raditi. U Kišpatićevoj ulici u Donjem gradu jučer je u eksploziji potpuno uništena obiteljska kuća. Eksplozija se dogodila oko 18 sati, a o njezinoj snazi govori i činjenica kako su se na okolnim kućama pojavile višemetarske pukotine u zidovima. Iako za sada nije utvrđen točan uzrok eksplozije, vatrogasci prema stanju objekta pretpostavljaju da se radi o eksploziji plina uslijed neispravnih instalacija. Teško je povjerovati da je eksploziju ove snage itko mogao preživjeti. Krhotine su letjele metrima uokolo, nad ulicom se nadvio oblak prašine, a kad se slegao, postalo je jasno da je obitelj snašla teška katastrofa. Gledao televizor, vam se čuo strašan drug, kako da kažem, pritisak, bio je jak i prozori su se počeli mi tresti, izišao sam u dvorište, vidim oblak.
prašine i to bi bilo sve. Iziđem napolje, vidim ovo je sve srušeno. Kako doznajemo, u kući su živjeli brat i njegova 58-godišnja sestra koja je u eksploziji ozlijeđena i prevezena u bolnicu. Sreća je što u trenutku eksplozije nije bilo prolaznika na nogostupu, budući da se objekt urušio upravo na stazu. To je upravo nevjerovatno, jel? Kod ovakvih eksplozija obično budu, ako su ljudi u kući, budu teške ozljede, jel? Ali evo, ne znam u kakvom su stanju gospodin i gospođa koji su izašli iz kuće, ali mislim da su dobro. Iako službeno još nije utvrđen uzrok nesreće, za vatrogasce nema puno dvojbi. Po ovim oblicima kako se kuća urušila, šta je detonacija napravila, pretpostavljamo da je došlo do eksplozije plina. Tu je tlak zapravo, odnosno veliki pritisak koji se stvorio unutar objekta, izbacio ove noseće zidove i urušila se kompletna kuća zajedno sa krovom. Nema nekih tragova eksplozije sa nekim eventualno gelerima ili nekim letećim predmetima koji bi ukazivali na eventualno neko eksplozivno sredstvo. Drugačije izgledaju onda ti objekti, ali evo, po našem mišljenju mislimo da je ovdje došlo do eksplozije nekoga smjese plina sa zrakom. Zbog snage eksplozije oštećen je čak i dio okolnih kuća s kojih je zbačen crijep ili su popucali zidovi. Zidovi su popucali skroz u dvije prostorija, dimnjak, crijep. Kuća je bila stara, dijelovi zidova pravljeni su od ilovače, no sada više nemaju niti takvu. Sinoć je mjesto nesreće obišao osječki gradonačelnik i obitelji najavio pomoći. Isti čas smo požurili, ne bismo li pripomogli u toj teškoj situaciji, tragičnoj. Brat i sestra u toj kući, došlo je do toga da je eksplodirao plin. Sestra je završila u bolnici, brat je bio davao iskaz u policiji i nismo bili u mogućnosti komunicirati, ali smo. Moje stručne službe su, danas će stupiti s njima u kontakt i privremeni smješta koji potreba, ako je potreban, grad će osigurati, a isto tako smo i s obzirom da su susjedne kuće oštećene, kiša je jučer padala, odmah smo reagirali ako treba najloni zaštiti. Dakle, sve ono što je najvažnije i najhitnije u prvom trenutku grad stoji na raspolaganju, izražavamo žaljenje i evo, bili smo spremni i spremni smo učiniti sve ono što se može. Ovaj događaj treba biti podsjetnik na životnu važnost ispravnih instalacija. Nadbiskup i metropolit Đakovačko-Osječki Đuro Hranić uputio je danas uskrsnu pastirsku poruku i čestitku. Osim toga, kao i obično, nadbiskup je komentirao i aktualne događaje, a posebno se osvrnuo na siromaštvo i sve veće iseljavanje mladih i obitelji. Dodao je i kako će nadbiskupija, kada Papa Franjo bude u posjetu susjednoj Bosni i Hercegovini, organizirati odlazak vjernika. Nadbiskup je i u svojoj čestici izrazio razočaranje u nositelje političkog života i društvenog sustava, pojasnivši kako misli da je među svima nama, uključujući i crkvene dostojanstvenike, previše samodostatnosti. Dobro uvijek zahtijeva samoprijegor i ljudska je veličina uvijek u hrabrosti i spremnosti na samoprijegor, odricanje od sebe i od svojih interesa u ljubavi prema drugima, a ta ljubav prema drugima uvijek sa sobom donosi i zahtjeva žrtvu, trud i napor. Nažalost, rekao je nadbiskup, u nas je postalo najvažnije dokopati se vlasti i onda braniti tu poziciju, bilo zbog ostvarenja vlastitih probitaka ili uskostranačkih. Maloga čovjeka nitko ne gleda niti o njemu brine. Dotaknuo se nadbiskup i sve većeg iseljavanja iz Hrvatske. Meni je jako žao i stvarno ne možemo osuđivati tolike mlade ljude, pa i čitave obitelji koje nam odlaze. No, s druge strane, mora se priznati da među tim obiteljima koje odlaze odavdje ima i onih koje imaju radno mjesto. Nije to idealno radno mjesto, nisu to ne znam kakva primanja, ali teško spajaju kraj s krajem. Odlaze, nastavio je monsignor Hranić, jer će tamo imati veću plaću, no nakon nekog vremena uviđaju da ni tamo nije sve idealno. Primijetit će oni da je i tamo kruh sa 7 kora i da nije niti tamo idealno. I da tamo treba raditi, da se i tamo treba truditi i da standard, ali s druge strane i troškovi života da su daleko veći. Ali se pitam, ako idemo samo gledati sebe, što će meni biti lakše? I odlazimo van, a tko će ostati ovdje? Rekao je kako shvaća kada odlaze ljudi koji nemaju posla ni osiguranu egzistenciju, ali da mu je žao kada odlaze oni koji ne koriste mogućnosti koje im se ovdje nude. A tako često puta jednostavno
podcjenjujući gledamo na skromne mogućnosti koje ovdje imamo. Mislim da svi trebamo znati prihvaćati i skromne mogućnosti koje imamo. To znači i od nas svećenika u pastoralnom radu. Ja to vidim kod svećenika, svi bi voljeli imati masu ljudi pred sobom. Ali moram znati prihvatiti i onu malu skupinu ljudi pred sobom. Nadbiskup je odgovarajući na novinarski upit rekao kako će nadbiskupija u povodu posjeta pape Franje susjednoj Bosni i Hercegovini organizirati odlazak vjernika. Rekao je i kako papa pomno bira mjesta koja će posjetiti te da je svjestan činjenice da Bosna i Hercegovina zbog svojega nasljeđa i etničke strukture potencijalno mjesto ponovnih sukoba. No isto tako ne sumnja da će papin moralni autoritet pomoći da pobjedi razum. Usred smo tjedna školskih praznika, no dio djece i tijekom ovih dana uči. I to kroz edukativne radionice koje su organizirali u Osječkom zoološkom vrtu. Svakog dana skupine djece prolaze drukčiji edukativno-zabavni program, a danas su hranili papigu Rosenkolisa, saznali sve o paunu te obišli ostatak stanovnika vrta. Izuzetno smo zadovoljni jer su i ove proljetne edukacije, odnosno proljetna škola, kako smo je mi nazvali, doista pobudile veliki interes i kod odraslih, a i kod djece. Slično se ponovilo, znači, od onoga što smo organizirali zimsku školu u siječnju ove godine. Dakle, cijeli ovaj tjedan imamo radionice u vremenu od 10 do 11.30 i ono što sa zadovoljstvom mogu reći je to da su nam sve radionice već popunjene, tu i tamo imamo koje slobodno mjesto. A za Osječku proljetnu školu zološkom čulo se nadaleko, tako se za sudjelovanje prijavila čak i jedna obitelj iz Dubrovnika. Mi smo po prvi put došli u Slavoniju iz Dubrovnika i da djecu malo provodimo, da vide životinje. Vidjeli slučajno da je radionica i rekao idemo ih malo odvesti da nešto nauče. Oni rijetko vide zološki vrt jer u Dubrovniku ga nažalost nema, tako da smo morali iskoristiti priliku sad ovdje. Sad ćeš pričati prijateljima kad se vratiš u Dubrovnik, kako ti je bilo? Dobro. Si napravio koju fotografiju? Da. Osim gostiju iz Dubrovnika, Osječki zoo privukao je i male Zagrepčane. Odakle si ti došla u Osijek? Iz Zagreba. I došla si samo vidjeti zoološki vrt? Pa da, jako imamo u Zagrebu zoološki. Ali ovaj je drugačiji? Da, je. Jel ti se sviđa u Osijeku? Da, lijepo je. Hoćeš mi malo prepričati svoju šetnju našim zoološkim vrtom? Pa često puta tu znamo zastati, divimo se životinjama, smijemo im se i uvijek nađemo neku šalu za njih. Koja je po tvom mišljenju najljepša životinja u Osječkom zološkom? Tigar. Ova su djeca danas stekla i nova znanja kroz zabavu. Hranili smo papige, gledali smo sve o paunima, kako pauno širi krila, kako ljudi rade neke stvari od pauna, naušnice, naukvice, ogrice. Osim toga imali smo i radionicu, znači onaj praktični dio gdje smo pripremali nekakve igračke, recimo tako mi to tako zovemo, za naše papigice, rozakolise. Inače radimo to u našem zoološkom vrtu enrichment, to je znači obogaćivanje životnog okoliša, to je da životinjama nudimo hranu na jedan poseban način, da se malo potrude da bi došli do hrane, da ne dobiju sve baš na pladnju jer to životinje u biti ne vole. A to što životinje ne vole, vole djeca, pa od ovakvih programa nadogradnje obje strane imaju veliku korist. Nakon zimskih i ljetnih, Zajednica tehničke kulture grada Osijeka po prvi je puta organizirala i proljetne radionice u svom domu tehnike. Tijekom uskrsnih školskih praznika svim osječkim osnovcima na raspolaganju su tri vrlo zanimljive tehničke radionice. Prvo proljeće u domu tehnike na trgu Jurija Križanića u Osječkoj tvrđi logičan je slijed višegodišnje tradicije upotpunjavanja zimskih i ljetnih školskih praznika raznolikim radionicama za učenike osnovnih škola. Od 30. ožujka do 1. travnja osnovnoškolcima su na raspolaganju tri zanimljive i korisne tehničke radionice. Mogli su se odlučiti između zrakoplovnog modelarstva, maketarstva i uvoda u Arduino, odnosno upoznavanje s mogućnostima 3D printera. Arduino je inače počica za programiranje mikrokontrolera. S time pokušavamo naučiti djecu programiranje elektronici i u sklopu toga imamo i 3D printer koji je vezan uz to da malo približimo neke nove tehnologije da djeca mogu vidjeti uživo printanje. Ja sam Jasmin Jašarević, ja sam iz škole Mladost, 5. sam razred. Ovdje sam došao kako bi naučio nove stvari o Arduino i 3D printeru jer je to vrlo zanimljivo i bitno za našu budućnost. Zovem se Ana Jančo iz osnovne škole Ivana Filipovića sam. Što te priviklo u ovoj radionici? Pa, došla sam zato što me Nikolina pozvala. Nikolina, što tebe ovdje priviklo?
Moja mama je vidjela na stranici oglas i onda je mene pitala da li bih htjela ići. I meni se činilo vrlo zanimljivo, pa sam pitala i nju. Hoće li ići sa mnom, pa smo zajedno došle na radionicu. Koliko inače dnevno proviš vremena za kompjuterom? Pa inače ne baš puno, jer idem na dosta izvan školskih aktivnosti, ali volim raditi na kompjuteru, idem na informatiku, mi je to sve zanimljivo. Prvog dana uskrsnih školskih praznika u čarobni svijet maketarstva uronile su isključivo djevojčice, koje su upijale savjete svoje nastavnice tehničke kulture. Trenutno imamo radionicu modelarstva, izrađujemo kućice za ptice. Danas smo samo ženska ekipa, kao što vidite, dečki su vjerovatno nekim drugim radionicama. Evo, nakon zimske ljetne, ovo je prva proljetna škola u Domu tehnike. Da, tako je. Mi se trudimo sada što više uključivati djecu u naše radionice, tako da se vidi da mi u centru ipak radimo sa djecom. Ne znaju sva djeca da centar djeluje, tako je, da imamo svaku subotu radionicu, pa ih pokušamo uključiti u te proljetne, zimske, ljetne radionice, gdje onda oni postaju naši stalni, znači učenici koji dolaze svaki vikend kod nas na druženje. Zovem se Dora Ming, dolazim iz škole Frana Krste Frankopana, idem u petice. Evo, kakve su tvoje iskustva do sad sa ovakvim radionicama, jesi već negdje sudjelovala i što te privuklo tome? Pa bila sam na natjecanju iz tehničkog u školi, volim raditi tako te radionice iz tehničkog i volim modelirati tako, to me privuklo. Kako je bilo na natjecanju? Pa super, bila sam druga. Znači, nastavit ćeš dolaziti u Dom tehnike? Da. Školarci, požurite, jer se sutra još uvijek stignete priključiti posljednjem danu proljeća u Osječkom domu tehnike. U prvom proljetnom, ukupno 12. kolu prve Hrvatske nogometne lige za žene, ekipa Osijeka na domaćem igralištu Mačka Mama u industrijskoj četvrti pobijedila Trnavu rezultatom 8-0. Goričanke su u Osijek doputovale sa samo 10 igračica, pa je bilo izvjesno kako će višestruke prvakinje Hrvatske do pobjede doći još i lakše na što se prije susreta moglo očekivati. Osječke učenice trenera Zvonimira Kolaka mogle su zabilježiti još i uvjerljiviju pobjedu. Pogotke su postigle Joščak i Balić po dva, Andralić, Lojna, Kunštek i Franić iz 11 terca. Ženski nogometni klub Osijek je u pohodu na novi naslov državnih prvakinja i dalje na maksimalnom učinku s 33 boda iz 11 odigranih susreta. Sutra nas u unutrašnjosti zemlje očekuje promjenjivo oblačno vrijeme, ponegdje s povremenom kišom, uglavnom u noći i tijekom jutra samo rijetko i popodne. U kopnenim će predjelima biti slabog i umjerenog, ponegdje i jakog sjeverozapadnog i sjevernog vjetra. Kopnena Hrvatska u jutarnjim će satima imati od 3 do 9 celzijevih stupnjeva. Danju se očekuje od 9 do 15 celzijevih stupnjeva u kopnenim predjelima. Toliko u Dnevniku. Lijep vam pozdrav i ostanite naravno i dalje uz program Osječke televizije.